Zanimljiva prezentacija je ovdje. To je trgovina robotima. Možeš reći robotu što želiš i ovo je jedna od najnevjerojatnijih stvari. Koristimo naš vlastiti VL model. Umjetna inteligencija nekad je živjela iza stakla, tipkala, predviđala, generirala. No Nvidia sada gradi nešto drugačije, strojeve koji mogu vidjeti svijet, razumjeti kretanje, učiti u simulaciji i napokon zakoračiti u stvarnost. Ovo je trenutak kada umjetna inteligencija prestaje samo promatrati i počinje se kretati. Trenutak kada umjetna inteligencija napušta ekran. Godinama je umjetna inteligencija djelovala moćno, ali ograničeno. Mogla je pisati, stvarati slike, odgovarati na pitanja i prepoznavati obrasce, ali uglavnom je ostajala iza ekrana. Ti nešto upišeš, ona odgovori. Ti nešto učitaš, ona analizira. Sada Nvidia gura umjetnu inteligenciju u fizički svijet. Ovo nije samo priča o pametnijem softveru. Riječ je o strojevima koji mogu vidjeti prostoriju, razumjeti kretanje, reagirati na objekte i donositi odluke u stvarnim okruženjima. Robotska ruka u tvornici, humanoid u skladištu, autonomni stroj koji se kreće kroz užurban prostor. Taj pomak Nvidia naziva fizičkom umjetnom inteligencijom. Razlika je jednostavna, ali ogromna. Chatbot treba razumjeti samo riječi i piksele. Sustav fizičke umjetne inteligencije mora razumjeti gravitaciju, udaljenost, vrijeme, brzinu, sigurnost i ljudsko ponašanje. Kod chatbota pogreška može stvoriti lošu rečenicu. U stvarnom svijetu pogreška može ispustiti paket, oštetiti opremu ili ozlijediti nekoga. Zato je ovaj trenutak važan. Nvidia ne gradi samo brže čipove. Ona gradi alate koji omogućuju strojevima da uče, treniraju i djeluju u stvarnom svijetu. Ekran je bio tek početak. Sada se umjetna inteligencija mora kretati. Kozmos, svijet prije stvarnog svijeta. Prije nego što robot može sigurno raditi u stvarnom svijetu, treba mjesto na kojem će prvo učiti. To mjesto ne može uvijek biti prava tvornica, prava cesta ili pravo skladište, jer su stvarne pogreške skupe i opasne. Tu u priču ulazi Nvidia Kozmos. Kozmos je Nvidia platforma temeljena na modelu svijeta za fizičku umjetnu inteligenciju. Jednostavno rečeno, pomaže stvarati realistične virtualne svjetove u kojima roboti, autonomna vozila i inteligentni strojevi mogu razumjeti kako se prizori mijenjaju kroz vrijeme. Stroj može proučavati kako kutija pada, kako osoba prolazi pored police, kako se vozilo kreće ulicom ili kako objekt nestaje iza drugog objekta pa se ponovno pojavljuje. Ljudi takve stvari doživljavaju kao nešto sasvim normalno, ali za strojeve su one teške, jer se fizički svijet stalno mijenja. Zbog toga je kozmos važan jer pomaže fizičkoj umjetnoj inteligenciji da razumije svijet prije nego što u njega uđe. Umjesto da uče samo iz teksta ili slika, strojevi mogu učiti iz kretanja, prikaza kamera, podataka senzora i ponašanja objekata. Dakle, kozmos nije samo vizualni alat. On je prvi sloj Nvidia sustava fizičke umjetne inteligencije, mjesto gdje strojevi počinju razumjeti kako svijet funkcionira prije nego što ga dotaknu. GR00T, dati robotima opći mozak. Tijelo robota može izgledati impresivno, ali bez mozga to je samo stroj koji čeka upute. Tu na scenu stupa Nvidia Isaac GR00T. GR00T znači Generalist Robot 00 Technology. Osmišljen je kao sustav temeljnog modela za humanoidne robote. Njegov cilj je pomoći robotima da uče i izvršavaju zadatke na općenitiji način. Tradicionalni roboti obično slijede fiksne upute, ponavljaju istu radnju iznova i iznova. Uzmi ovaj dio, stavi ga tamo, kreći se ovom linijom, zaustavi se na ovoj točki. To funkcionira u kontroliranim tvornicama, ali stvarni svijet nije uvijek kontroliran. Objekti se pomiču, ljudi prekidaju, površine se mijenjaju, kutija može biti nagnuta, alat može biti postavljen na drugo mjesto. Robot se mora prilagoditi umjesto da se zamrzne ili čeka novo programiranje.
GR00 te je Nvidia odgovor na taj problem. Pomaže robotima povezati ono što vide s onim što se od njih traži. Tu postaje važna ideja vida, jezika i djelovanja. Robot vidi prizor, razumije uputu, a zatim to razumijevanje pretvara u pokret. Zato GR00 te djeluje kao veliki korak naprijed. Ne radi se samo o tome da roboti budu snažniji ili brži. Radi se o tome da budu fleksibilniji. Tijelo se već gradilo. S GR00 teom Nvidia pokušava dati mu koji može učiti. Poligon za treniranje, Isaac Sim i Omniverse. Jednom kada robot dobije način da razumije svijet i uči radnje, i dalje mu treba sigurno mjesto za vježbu. Tu Isaac Sim i Nvidia Omniverse postaju ključni. Isaac Sim je Nvidia platforma za simulaciju robotike, izgrađena na Omniversu. Omogućuje inženjerima stvaranje virtualnih okruženja u kojima se roboti mogu trenirati, testirati i poboljšavati prije nego što se pošalju u stvarne prostore. Zamislite robotsku ruku koja uči kako podići krhke predmete. U stvarnom svijetu svaka pogreška mogla bi nešto razbiti, no u simulaciji robot može sigurno griješiti. Može promašiti cilj, udariti u prepreke, prilagoditi svoje kretanje i napredovati bez oštećivanja stvarne opreme. Tu također dolaze do izražaja digitalni blizanci. Tvrtka može stvoriti virtualnu kopiju tvornice, skladišta, stroja ili proizvodne linije. Zatim, roboti i sustavi umjetne inteligencije mogu vježbati unutar te kopije prije rada na stvarnoj lokaciji. Inženjeri mogu testirati radne procese, poboljšati sigurnost i pronaći probleme prije nego što postanu skupi. Ovaj dio ne ponavlja u potpunosti ideju kozmosa. Kozmos pomaže u stvaranju i razumijevanju virtualnih svjetova. Isaac Sim i Omniverse koriste te svjetove kao poligone za treniranje. To je skriveni most u Nvidia planu. Robot prvo uči u digitalnom svijetu kako bi mogao bolje funkcionirati kada napokon uđe u stvarni. Jetson Tor, mozak robota unutar samog stroja. Robot se ne može oslanjati na oblak za svaku odluku. U stvarnom svijetu stvari se odvijaju brzo. Robot u skladištu ne može čekati udaljeni server prije nego što izbjegne osobu. Humanoidni robot ne može zastati zato što je internetska veza spora. Stroj koji radi u blizini ljudi treba inteligenciju unutar vlastitog tijela. Zato je Nvidia Jetson Tor važan. Jetson Tor je osmišljen kao snažno Edge AI računalo za robote i autonomne strojeve. Umjesto da mozak bude daleko u podatkovnom centru, donosi naprednu obradu umjetne inteligencije izravno u robota. To je važno jer robot mora istovremeno obrađivati kamere, senzore, kretanje, govor i okolinu. Mora razumjeti što se događa sada, a ne nekoliko sekundi kasnije. Nvidia je opisala Jetson Tor kao platformu za opću robotiku pokretanu svojom Blackwell arhitekturom. No glavna poanta je jednostavna, daje robotima dovoljno snage da razmišljaju i reagiraju lokalno. Tako stroj više ne čeka samo upute odnekud drugdje. Može opažati, odlučivati i djelovati unutar prostora koji ga okružuje. Kosmos pomaže stroju razumjeti virtualne svjetove, GR00, te mu pomaže učiti radnje. Isaac Sim i Omniverse pomažu mu vježbati. Jetson Tor daje mu snagu da djeluje u stvarnom svijetu. Zašto fizička umjetna inteligencija mijenja tvornice, skladišta i gradove? Pravi test za fizičku umjetnu inteligenciju nije demonstracija na pozornici. To je bučan tvornički pogon, pretrpani prolaz u skladištu, bolnički hodnik ili ulica na kojoj ništa ne miruje savršeno. Tu Nvidia Stack fizičke umjetne inteligencije postaje koristan. U tvornicama bi roboti mogli pregledavati dijelove, prilagođavati kretanje i sigurnije raditi uz ljude. U skladištima bi mogli razumjeti gdje je kutija postavljena, čak i ako je nagnuta ili pomaknuta. U bolnicama ili industrijskim prostorima strojevi bi mogli lokalno obrađivati podatke senzora i brže reagirati kada je vrijeme ključno. To je važno jer su mnoge industrije pod pritiskom. Tvrtke trebaju brže opskrbne lance, sigurnija radna mjesta i bolje načine za obavljanje ponavljajućih ili opasnih poslova.
Fizička umjetna inteligencija mogla bi pomoći tako da omogući strojevima razumijevanje stvarnih prostora umjesto da samo slijede fiksne upute. No to ne znači da ljudi nestaju. Inženjeri i dalje dizajniraju sustave, radnici ih i dalje nadziru, sigurnosni timovi ih i dalje testiraju. Razlika je u tome što stroj postaje manje poput slijepog alata, a više poput partnera koji može osjetiti što se događa oko njega. To je obećanje koje Nvidia pokušava ostvariti, ne samo roboti koji se kreću, već roboti koji razumiju zašto je kretanje važno. Utrka više nije samo Nvidiina. Jednom kada umjetna inteligencija počne prelaziti s ekrana u stvarne strojeve, svi počinju obraćati pažnju. Fizička umjetna inteligencija više nije samo Nvidiina priča i druge velike tehnološke tvrtke gledaju prema istoj budućnosti, umjetnoj inteligenciji koja može djelovati u fizičkom svijetu. Google, OpenAI, Meta, Amazon, Tesla, Hugging Face i startupovi iz područja robotike istražuju kako strojevi mogu otići dalje od teksta, slika i chat prozora. Razlog je jednostavan. Sljedeća velika platforma možda neće biti još jedna aplikacija. Mogla bi biti stroj s rukama, senzorima, kotačima, kamerama i mozgom treniranim na ponašanju iz stvarnog svijeta. Tu Nvidiina pozicija postaje snažna. Nvidia možda neće graditi svakog humanoidnog robota kojeg ljudi vide u tvornicama ili skladištima, ali gradi mnoge alate koji će tim robotima trebati. Čipove, platforme za simulaciju, temeljne modele za robote, edge, računala i sustave za virtualno treniranje. To stvara pomalo neobičnu budućnost. Nvidia možda neće biti tvrtka koja izrađuje svako robotsko tijelo, ali njezina bi tehnologija mogla biti temelj mnogih od njih. Utrka više nije samo u tome tko može natjerati umjetnu inteligenciju da bolje govori. Radi se o tome tko može omogućiti da se umjetna inteligencija sigurno kreće, brže uči i radi u stvarnom svijetu, bez da pritom sve oko sebe razbije. Točka bez povratka. Točka bez povratka nije jedan robot koji hoda preko pozornice. Nije to jedan čip, jedan model ili jedan demo video. To je trenutak kada se svi nedostajući dijelovi počinju povezivati. Kozmos daje fizičkoj umjetnoj inteligenciji način da razumije stvarne svjetove. GR00 te daje robotima način da uče iz vida, jezika, demonstracija i pokreta. Isaac Sim i Omniverse stvaraju sigurna okruženja za obuku. Jetson Tor donosi inteligenciju u samog robota, gdje se odluke mogu donositi brzo. Ova kombinacija je važna, jer fizička AI treba više od jednog pametnog mozga. Treba joj oči, pamćenje, kretanje, vrijeme, sigurnost, simulaciju i lokalno računalstvo koje rade zajedno. Ako je jedan dio slab, robot ostaje ograničen, ali kada se ti sustavi povežu, stroj počinje prelaziti iz programirane automatizacije prema naučenom ponašanju. Zato se Nvidia In poticaj fizičke AI čini drugačijim od ranijih valova robotike. Cilj nije samo graditi strojeve koji ponavljaju zadatke. Cilj je graditi strojeve koji se mogu prilagoditi kada se okolina promijeni. I kada AI jednom može trenirati u virtualnim svjetovima, razumjeti upute, obrađivati senzore u stvarnom vremenu i djelovati unutar fizičkih prostora, stara granica počinje nestajati. AI više nije samo nešto što koristimo na ekranu. Postaje nešto što ulazi u prostoriju. Dakle, možda sljedeća AI revolucija neće izgledati kao prozor chatbota, traka za pretraživanje ili sjajna aplikacija na vašem telefonu. Možda će izgledati kao robotska ruka u tvornici, humanoid koji se kreće kroz skladište ili autonomni stroj koji tiho uči kako fizički svijet funkcionira. Nvidiin poticaj fizičke AI pokazuje jednu jasnu stvar. Umjetna inteligencija više ne ostaje iza ekrana. Uči vidjeti, kretati se, prilagođavati i djelovati. I ako je ovo tek početak, zamislite što dolazi sljedeće. Ako ste ovu priču smatrali vrijednom, lajkujte, podijelite i pretplatite se za više.